Zamislite da napravite jednu malu okladu s prijateljima. Neću se šišati dok Manchester United ne pobjedi 5 utakmica zaredom. Zvuči bezazleno, zar ne? Pa, ne ako navijate za Manchester United. Ovo je priča o Franku Iletu, čovjeku koji je odlučio napraviti upravo to. Na internetu je postao poznat kao The United Strand, a njegov jednostavan izazov pretvorio se u nešto što traje puno duže nego što je vjerojatno ikada očekivao. Sve je počelo 5. listopada 2024. godine. Frank je tada odlučio da se neće šišati sve dok Manchester United ne uspije ostvariti 5 pobjeda zaredom. 5. Ne 5 utakmica bez poraza. Ne 3 pobjede i 2 remija. 5 uzastopnih pobjeda. A ako pratite Manchester United, znate koliko je to u posljednje vrijeme teško ostvariti. I tako su dani prolazili. Tjedni, mjeseci, a Frankova kosa sve je više rasla. U jednom trenutku više nije izgledao kao čovjek koji čeka šišanje. Izgledao je kao čovjek koji je potpuno zaboravio da frizer postoji. Fanovi su počeli pratiti njegov izazov, a njegovu kosu pretvorili su u svojevrsni barometar forme Manchester Uniteda. Kad United pobjedi, ljudi se nadaju da je kraj blizu. Kad izgube, Frank ostaje dlakav. Ali onda se dogodilo nešto što je ponovno probudilo nadu. Manchester United uspio je nanizati 4 pobjede. Prvo Manchester City, zatim Arsenal, nakon toga Fulham i onda Tottenham. 4 pobjede zaredom. Još samo jedna. Jedna jedina pobjeda i Frank konačno može sjesti u frizersku stolicu. Internet je čekao, Frank je čekao, a vjerojatno je i njegov frizer počeo čekati. I onda je na red došao West Ham. Unitedu je trebala samo pobjeda. 90 minuta, 3 boda i šišanje nakon više od godinu dana čekanja. Ali naravno, ovo je Manchester United. Utakmica je završila 1:1. 4 pobjede zaredom. I onda remi. Frank je ponovno morao nastaviti puštati kosu. Možete samo zamisliti koliko je ljudi nakon te utakmice otvorilo društvene mreže i provjerilo njegovu frizuru. A možda je najluđe od svega to što je cijeli izazov počeo kao obična šala. Nitko vjerojatno nije očekivao da će proći toliko vremena. Ali sada je Frankova kosa postala dio internetske nogometne kulture. Navijači Manchester Uniteda imaju još jedan razlog pratiti rezultate. Jer svaki put kada United krene pobjeđivati, pitanje je isto. Je li ovo napokon tih 5? A Frank, on samo čeka. Čeka 5 pobjeda. I dok čeka, kosa raste. Možda će jednog dana Manchester United stvarno uspjeti ostvariti tih 5 pobjeda zaredom. A kada se to dogodi, Frankovo šišanje moglo bi biti jedno od najiščekivanijih šišanja u povijesti nogometa. Zato, ako ste navijač Uniteda, sljedeći put kada vaš klub pobjedi, nemojte samo gledati tablicu. Provjerite i Frankovu kosu, jer možda upravo gledate čovjeka koji je spreman obrijati više od godinu dana rasta, samo zato što je Manchester United konačno uspio pobijediti 5 utakmica zaredom. A iskreno, nakon svega što je prošao, mislim da je Frank zaslužio šišanje. Samo je pitanje, hoće li United konačno biti taj koji će mu ga omogućiti?